Danas će Sindikat hrvatskih učitelja i Nezavisni sindikat zaposlenih u srednjim školama Hrvatske u vladu predati najavu štrajka u osnovnoškolskim i srednjoškolskim ustanovama. Najavu štrajka dajemo iz razloga što prije dva tjedna su završeni drugi krug pregovora sa predsjednikom vlade, nakon kojega Vlada Republike Hrvatske ne ispunjava svoje obećanje. Premijer je obećao da će u kratkom roku vlada dati svoj stav, svoje mišljenje i svoj način, svoj prijedlog rješavanja problema, to znači povećanje koeficijenta složenosti poslova za 6,11% za sve zaposlene u sustavu osnovnog i srednjeg školstva. Vlada Republike Hrvatske i njeni ministri sustavno odbijaju sastanak, stalno odgađaju ranije najavljen sastanak i vrijeme je da mi najavimo štrajk temeljem kojega se mora održati proces mirenja, a u procesu mirenja se mora sjesti bez odlaganja, bez omalovažavanja druge strane. Od tog cilja ne odustajemo i kao što je rekao kolega Mihalinec, tako dugo dok naši zahtjevi neće biti ostvareni, trajat će štrajk. Znači mi smo spremni, naši ljudi su spremni za štrajk do ispunjenja zahtjeva. Tako da ovim putem pozivam sve naše članove, nek budu hrabri i spremni jer bore se upravo za sebe. Ovo nije borba sad za učitelje, mi nismo razjedinili sustav, mi se boremo za sve zaposlenike u sustavu obrazovanja. Pozivam i sve nečlanove da se priključe ovom štrajku jer jedno zajedno možemo uspjeti do cilja, pokazati ako nema vlada interes da obrazovanje doista bude prioritet, tada mi sada zajedništvom moramo pokazati da obrazovanje mora biti prioritet u Republici Hrvatskoj. Ako neće doći do rezultata u fazi mirenja, doći će sigurno nakon pritiska i štrajka koji će doista trajati.